ti si jednom prilikom pričao o tome što se sve izdešavalo s tobom kada si ostao bez svog Instagrama. I zapravo u razgovoru si spomenuo to da ti se dogodila jedna prekretnica. Da li je to bila nakon toga kriza nekakvog tvog identiteta? Da li si se osjećao da si se promijenio ili da si nešto zaista izgubio u smislu u svom nastupu ali ne pričamo o javnom djelovanju u životu, u smislu na Instagramu, na tebe kao neuroistraživača, nego tebe kao osobe, kao uh, supruga, kao uh, sad, dobro nisi bio još otac, ali tako. Ali ono, u tom nekom bliskom okruženju, da li misliš da si izgubio nešto s time? U bliskom okruženju nisam. Mislim, da li su ljudi na mene gledali kao ono na ko sam bio tada? Jedna, jedna od stvari koja je i najveći kompliment u online svijetu jesam kad ljudi upoznaju uživo da shvatiasi isti kao i tamo. Što znači da zaista si autentičan sve vreme bio i jesam i stvarno sam ponosan tako neke stvari i recimo čak sam na Bini na konferenciji rekao, u fazu ne znam, nešto sam rekao neku psovku i oni svi se smijaju, rekao, neće biti isti ovdje kod Instagrama. Ne Mislim, ne, nema razlike, razumeš. Ali da, bila je jedna velika kriza identiteta. Ono što sam ja osjećao tada jeste da je kada je moj glas oduzet, ja sam toliko godina želeo, to, to mali, taj mali srđan je da se njegov glas čuje, da ja budem vredan ovome. Vrlo verovatno da još uvijek u tom trenutku nisam validirao dovoljno sebe. Tražio sam eksternu od drugih ljudi što sam i dobijao na kraju krajeva, da ja vredim, da sam ja nešto posmije, sam možda mislio da, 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 da to nije tačno, u fazonu da ja, ne, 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 ja znam da vredim. Očigledno da je to iskušenje pokazalo ipak drugačiju realnost. Tek nakon toga sam ja počeo da, ok, ako sada budem gradio iz početka Instagram, pričam specifično online ime, gradit ću ga drugačije i opet tu dolazi do izražaja zajednica i edukatori koji su sada bili recimo stage-ima, još dosta njih koji nisu bili u neki drugi put, su tada uskočili u pomoć, da pomognu da se za mene ponovo čuje, da se ja vratim na te neke noge. Ja sam faktički cijele godine bio, ako, ako malo bolje obratiš pažnju nisam uopšte bio toliko aktivan. Ja sam tamo djelao, to nije bilo nikako promišljene namer, to je samo bilo čisto radi reda. Tek sam počeo zadnjih zadnji mjesec dana da ponovo budem ono koje sam bio ranije jer sam se i ja tražio da vidim, ok, šta sam to sve uradio da me dovelo do nekog stadijuma, da slučajno se ne bi ponovo to desilo. Ja stvarno ovaj, sam shvatio da nije vredno mnogi neki stvari, znaš. I taj glas koji se nije čuo, trebalo me naš, mislim, u suštini šta se desilo? Dosta je tu bilo priča sa svojim suprugom, sa svojim prijateljima, koji su meni govorili, srđene, ti dalje vrediš. Dok ja to nije, prošle par meseci, dok ja to nisam stvarno osvestio pa prihvatio ponovo, tek kad sam to radio, onda je došla na ova ideja o platformi. Što. Znači, bio neki proces pa četiri meseca. Nisam bio u depresivnom stanju, ali sam bio stvarno u nekom neprijatnom osjećanju non stop. našao znači, ono, dete mi dolazi čoveče, sve nestalo, no, novac, ne, mislim, prihodi dolaze, ali odjednom to počeo se gubi, svašta nešto. Bilo, na, nije bilo, bilo je frustrirajuće, ali opet naglašavam da i u svoj toj frustraciji stvarno sam imao taj unutrašnji osjećaj vere da će nešto bolje desiti. Jer to jednostavno već, sada pričamo o iskusu, anji par godina da sam ja imao na licu mjesta neke stvarno fascinantne stvari koje se desile, koje su mi pokazale da nisi sam na ovom putu, ima ta neka veća sila, kako ko zove, nije bitno, ali uglavnom stvarno uvijek se nešto bolje krije ako otvoriš um za to. Moj zadatak je bio, i ja sam to radio tačno neko vreme, E, da ja samo sebe primjerim. Znaš, ono, ko, ko more. Znaš, kad ne iđe oluja, talasi su veliki, ti ne vidiš ništa. Mora da to more, da oluja prođe, e onda će se jasnoća pojaviti. To sam ju uradio onda se desila ta ideja i sad kao neko ko propoveda predozmanje na svaku ideju, ne na svaku treću, šestu, desetu, na svaku ideju, ja sam to uradio. I tako je onda počelo, ja sam samo nastavio i držao sam fokus, I evo fokus se već drži, ja kažem sada već 8-9 meseci. To je nešto što me, što me vuče, to je to neko uzbuđenje, to je ta želja koja me nije napustila čak i nakon svega toga, a to je da ne kreiram nešto fenomenalno na našim prostorima. Da li to vidu platforme platformu, vidu neke druge stvari, vidjet ćemo šta će još izroditi, ali to je ta neka želja da ipak je moguće napraviti ovdje nešto mnogo više, bez obzira na, na, padove. I ono što sam znao tada i rekao sam čak i moj suprez dobra priča jednog dana. Znaš, je to malo bilo ako, dobro, neka se dobro se desilo, bude dobra priča. Kako, kako, je to tvoja supruga prihvatila u trenutku kada vam je stiglo djete zapravo? Kako je ona to prihvatila da si ti zagrizao na toliko velik korak da zna da ćeš biti odsutan, da nećeš biti u uz dostupan u svakom trenutku da ćeš imati druge stvari koje želiš ispuniti, koje na kraju krajeva možda ti od sebe očekuješ ili želiš za sebe, a da ne ispadne da si možda sebičan u trenutku kada je njoj možda bilo potrebno blisko s toga. Prvo, ona je isto znala u što se upuštamo. Znači, ništa bez njene suglasnosti, nisam htio da krenem, ja sam znao šta nas čeka. Jer ako ljubav je jedna, ovo ćemo imati dve bebe. <laughs> a jedna je beba beba, a druga je kompanija. I ona je stvarno, znači kad sam ja njoj prezentovo rekao, znači mi sedimo bukvalo na kauč, pijemo kafiju, ja kažem, jedi sedni u duboko da malo popričamo. Ona je odmah isto rekla, let's do it. Zato što je znala moju viziju. Uvijek je vjerovala u mene. Ja bih volio da kažem da sam ja uvijek vjerovao u nju. To nije bio slučaj barem prve dve godine naše zajedničkog života. I šta više sam i čezu i sabotirao, a da nisam bio ni svestan, te kasnije sam osvestio neke stvari, dok ja od prvog dana naše veze, našeg sada braka već, ali pričam od veze, nisam čuo ništa drugo osim ti to možeš, ja vjerujem u tebe. Nikad, nikad, kunem se ni nijedno, nijedno. Kamo sreća sam ja takav bio, nisam bio takav. Sad je druga priča. Ali to ne, preko svega toga, da kažem, izdržala sam neke strane, ali ovo nijedno drugo nije dolazilo u obzir. Jes mi je možda poslala poruku fazonu, volila bi da si sad ovih ovaj dana tu, kad sam bio odsutan par puta po nekoliko dana, ali je razumjela i opet to prihvatila stojički, dobra stvar je što njena majka je došla iz Kanade, bila pa njena sestra, pa imamo tu razni prijatelja, pa možda moja majka par dana, pa je to malo pomoglo. Ali vjerujem mi, ja ne znam da li teže njoj, čak i meni, ano, jedva čekam da dođem vidim svog sina, čeva ja danas čim odem, ja jedva čekam ono, dođem, da dođem u pulu da ga, da ga uhvatim, razumiješ? A ne, ti sad tu moraš sjediti sa na putu. <laughs> Aj, dobro, ovo, je, ovo je super, ovo je baš ono, ovaj, za pauzice dobro došlo, mislim, moram svako napraviti neku pauzu, ali stvarno, velik, skidam kapu takvoj osobi, ja volio svako ima takvu osobu kraj sebe, I ja volim da kažem, i činjenice da bez Aleksandre nema ni srđana. Nema, nema. Znači kad ti samo čuješ, ja vjerujem u tebe, šta drugo može da desi?